Danas krećem s temom o anđelima. Krećem sa molitvom posveđenu Damiru Mohoriću Paparacu, kamionđi iz Rijeke, jednoj divnoj duši, punoj ljubavi i razumijevanja. Dušo, sveti moj anđele, posveti ga. Tijelo, sveti moj anđele, spasi ga. Krvi, sveti moj anđela, napoji ga. Vodo iz ruku svetog mog anđela, operi ga. Muko svetog mog anđela, okrijepi ga. Odobri, sveti moj anđele, usliši ga. Među rane svoje sakri ga. Ne dopusti da se odjeli od tebe, od neprijatelja, zlobnog brani ga. U času smrti njegove zovni ga. I zapovjedi mu da dođe k tebi, da svetima tvojima hvalite. U nebu, u sve vijeke, vijekova. Amen. Pošaljimo mu mir, ljubav, jedinstvo, sreću, radost. Neka ga anđeli čuvaju na putu. Kroz Evropu i svijet. Mir, mir i mir. 10 sekundi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ovu ćemo molitvu posvetiti Teji Nasić. Teja Nasić, mi te lijepo pozdravljamo i želimo ti sve najbolje, šaljemo ti ljubav, mir, sreću, jedinstvo i radost. Ako god se nađe u ove dvije molitve, neka ih zapiše za sebe i neka ne zaboravi na anđele, a nađe li se u problemu, neka nazove mene. Pod obranom svetom anđelu. Pod obranu tvoju utječe se, sveti moj anđele. Ne odbi njezine molbe u potrebama njezinim, nego je uvijek oslobodi od svih pogibli, slavni i blagoslovljeni sveti njezin anđele. Sveti njezin anđele, anđele čuvaru mili, svojom snagom je zakrili, prema Božjem obećanju čuvaje noću danju. Osobito pak ju brani, da joj dušu grijeh ne rani. A kad s ovog svijeta pođe, sretno da u nebo dođe, da se ondje s tobom može vječno klanjat dragom Bogu. Anđele čuvaru moj, čuvaj ga i u zanju stoj, vodi ju ti, tiju od zla očuvaj svih. Hvala ti, hvala ti, hvala ti. Svoga joj jedina sljedbina kad dovedi, preporuči je svojim anđelima, izruči je Bogu i anđelima, izruči je svim svecima i svetima. Ako se nađete u ovim dvije molitvi, ponavljam, zapišite ih. Ako želite molitvu za sebe, javite se. Nazovite me. Ako trebate pomoć za sve informacije i narudžbe, nazovite me na 091 545 8125. 091 977 995. Za sve informacije i narudžbe nazovite me od utorka do nedjelje između 10 i 22 sata. Sada ćete 10 sekundi usmjeriti se u miru i tišini, svu svoju ljubav i blagostanje prema Teji Nasić iz Beograda. 10, 9, 8,
sedam, šest, pet, četiri, tri, dva, jedan. Krećem sa temom anđeli liječe i životinje. Ako znate neku životinju u nevolji, zamolite anđela da joj pomogne. To će ubrzati njezin oporavak. Kad mislite na neko ratom obuhvaćeno područje, ne usmjeravajte se na loše stvari koje se tamo događaju. To energizira tamo. Umjesto toga crtajte svjetlo kako odlazi u to područje. Zamolite anđele da pomognu tamošnjim ljudima. Vaše molitve postaju putevi svjetla kojima će anđeli stizati i pomagati. Ako čujemo, čitamo ili vidimo loše vijesti u medijima, možemo na trenutak zastati i poslati svjetlo u to područje. To pomaže više nego što možete zamisliti. Ljubav i svjetlo koje šaljemo mogu spriječiti nesreće, pomažući i iscjeljujući druge. Svaki pojedinac igra važnu ulogu na ovom planetu Zemlji. Možda mislite kako neka sitnica ne može napraviti razliku. Ali kad je pridodana energiji koju šalju drugi, ona stvara golemi val svjetlosti koji pomaže velike promjene u iscjeljenju ljudi i mjesta. Zlo i užasan osjećaj odvojenosti od izvora, boji se svjetla. Slanje valova svjetlosti umovima zlih ljudi i vođa koji svoju osobnu moć postavljaju iznad rasta svoga naroda, ispraće njihovu potrebu za kontrolom i zlouporabom moći i dopustiti povratak slobodi. Anđeli su u službi. Anđeli rade na zlatnoj zraci. Zlato je boja mudrosti i istinski bezuvjetne ljubavi. Anđelska energija ima toplinu sunčeve svjetlosti i nikad ti neće biti hladno u blizini nekog anđela. Anđeli su u službi radeći s anđelskom energijom i mi postajemo bića u službi. Sada ćemo sjediti u tišini. Zamišljat ćemo kako sobu ispunjavati zlatnim svjetlom. Sve dok ne stvorimo zlatni prostor. Nakon toga ćemo pozvati anđele da nam poglade aure. To će nam omogućiti osjet energije, ljubavi, anđelskih bića koja su čekala da nam pomognu. Većina ljudi ovo doživljava kao blago umirujuće. Naša je aura naša zaštitna elektromagnetska ograda. Stvorena je našim mislima. Beznačajne misli znače da imamo slabu auru, koja nas ne štiti od akcija i misli drugih. Jake pozitivne misli i misli ljubavi osiguravaju čvrstu zaštitu aure. Negativne misli čine rupe u našim aurama. A kad smo u šoku, aura često nestane i postanemo vrlo ranjivi pred vanjskim silama. Mnogi od nas vidjeli su slike svetaca, gurua i drugih svetih ljudi s prekrasnim zlatnim kolutom oko glave ili sa zlatnim aurima oko njihovih tijela. To su boje njihovih čistih i spiritualnih aura viđene od onih koji su sposobni vidjeti auru. Anđeli i djeca. Djeca prije nego im se banke sjećanja zatvore teškom vibracijom planeta Zemlje, često komuniciraju s duhovnim svijetom, prizivajući svoje prošle živote. Mnoga se djeca, posebno ona koja nemaju braće ili su usamljena, igraju s nevidljivim prijateljima. Ti su prijatelji nevidljivi odraslima, ali su savršeno stvarni tim mališanima, koji još uvijek imaju oči za spiritualna područja. I oni su naravno djeca iz spiritualnog svijeta. Djeca su otvorena u gledanju i vila i anđela.
desna strana mozga kod djeteta je prirodno otvorena takvim doživljajima. Kad nam je razvijena desna strana mozga, intuitivniji smo, duševniji smo i maštovitiji. To je strana mozga koja upravlja iscjeljivanjem, posredovanjem između stvaralačkog i umjetničkog rada. Međutim, u našoj kulturi se mnogo više naginje logičkom mišljenju i nabrajanju u radu, u školi, s naglaskom na natjecanje i uspjeh. Kada u dobi od 5 do 10 godina djeca uđu takav obrazovani sustav, neizbježno se obustavlja njihova urođena intuicija, stvaralaštvo i mašta. Između 5 i 10 godina većina djece prekida druženje s duhovnom djecom, vilama i anđelima. Kad budemo poštivali ravnopravni razvoj desnog i lijevog mozga, to će preobraziti planet Zemlju. Imat ćemo nadljude koji će koristiti puno veći potencijal i živjeti na višoj razini svjesnosti. Molitva roditelja za djecu. Sveti moj anđele zemaljski, ti si čuvar moje djece, ti si njihov pravi i iskren prijatelj i pravi iskren učitelj. Ja ih potpuno i s pouzdanjem predajem anđelskoj ljubavi tvojoj. Usrdno te molim, podaj im milost da točno drže tvoje poruke, savjete, da ih opaki i varavi svijet nikada od tebe ne odvrati. Podaj im milost da točno drže tvoje poruke, savjete i da ih opaki varavi svijet nikada od njih samih ne odvrati. Podaj milost da moje pouke roditelja i savjete vazda rado slušaju, te da se pomno čuvaju zlih prijatelja i drugova. Podaj milost da kako u dobi, tako i u mudrosti i u milosti rastu pred Bogom, tobom, sveti moj anđele, pred ljudima. A meni pak udjeli da ih riječu i dijelom upućujem na dobro, da im nužnom poukom i dobrim primjerom prikazujem svijeta prvi put u nebo i jedno s njima zajedno sretno dođem u vječno blaženstvo. Anđeli mira. Veći su od anđela iscjeljivanja i različite su boje. To su prekrasna blistava bića, krem bijela i pahuljasta s velikim mekim krilima. Ne može ih se opisati drugačije. Topli su, pernati i nevjerovatno mirni. Anđeli mira poručuju. Mir se mora širiti, a može započeti jedino unutar pojedinca koji su spremni odreći se borbe za moć s drugima. Mir je predaja duhu, a ne dokazivanje da si bolji od drugih. Usadite u svakog pojedinca potrebu za pretvaranjem jednog kuta njegovog doma u kut mira. To ne podrazumijeva svijeće ili kristale ili ratujele. To je prostor u kojem misliš samo misli mira. Može biti malen poput stolice, u kući, ali izabran za mjesto kojem nikad nećeš prići ako ti misli nisu usredotoštene ili miroljubljive. Taj mali kut bio bi poput žira mira. On će klijati i rasti kroz tanku mladicu u golem hrast, koje će ti ispunjavati i štititi vaš dom. Mnoga stabla, iako ne sva, sidra su mira na planetu Zemlji. Ako usredotošteni miran prolaziš pored takvog drveta, zastani, izdahni mir k drvetu i udahni ga natrag iz njega. To će ojačati točke mira na planetu Zemlji, a pomoći će i tebi da postaneš sidro mira, netko tko može širiti mir. Spiritualan je zakon da raste ono na što se usredotočimo. Moje ime je Bernard. Ja vam stojim na raspolaganju za sve vaše potrebe. Za oslobađanje crne magije, uroka, proklestva, nakaza, sihri. Za saljevanje straha, za spajanje partnera,
i koje kakvih devijacija. Pomaže mu u oslobađanju od mucalja i ostalih devijacija na psihosomatskoj osnovi, te uspješno radim najjače vlaške zaštite. Jer ja sam vlaški mag, ambasador magije. Pomažem ondje gdje drugi nisu uspjeli. Pomogao sam mnogima, pomoći ću i tebi. Radim na daljinu. Možete doći k meni osobno. Ili ću doći ja k vama. Za sve informacije i narudžbe obratite mi se s punim povjerenjem od utorka do nedjelje između 10 i 22 sata na telefon 091 545 8125 091 9777 995 i zakažite termin. Hvala vam što pratite moje YouTube video. Ja vas lijepo pozdravam i želim vam mir, sreću, zdravlje i blagostanje.